da smo mjesec i pol dana, a to je množina. Dakle, jedan član ekipe Google Lunar Express iz Bosne i Hercegovine, jedan član ekipe iz Njemačke koji je to postao za vrijeme našeg boravka, da smo napravili odličan posao, da smo imali poslovne razgovore, imali smo, ajmo reći, znanstvene i tehničke razgovore u mnogim institucijama, imali smo osobne pripreme. Nebojša Stanojević je suosnivač tima Google Lunar Express. On je zapravo bio naš sidrun u Venezueli. U Venezuelu smo odabrali naprosto radi toga jer je na sredini puta između onih koji putuju iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Sjeverne Afrike, Bliskog istoka i Dalekog istoka. A osim toga nama je karta jeftina. Pa je tako svima odgovaralo. I još nam je jeftino bilo putovati u Kaliforniju. U Kaliforniji smo putovali na 12 dana da posjetimo Interorbital Systems, dakle to je član ekipe, tvrtka koja gradi rakete, u čijem nastajanju zapravo mi sudjelujemo na razne načine. Sudjelovat ćemo tako da ćemo sa njima letjeti. Naša mjesečeva odiseja zapravo treba biti testna faza te rakete koja će danas sutra vjerojatno 2013. godine voziti turista u orbitu prvi put. Mi ćemo je prije toga isprobati besplatno. Nadamo se da će do kraja 2012. ponijeti i ono što gradimo i u Hrvatskoj između ostaloga, da će ponijeti na mjesec i da bismo do kraja 2012. dakle sa tim našim roverom iz Istre mogli pobijediti na natjecanju za Google Lunar Express. Sad sam još uvjereniji da stvarno možemo pobijediti, držimo se kao tim tiho, vjerujem da je to dobra taktika. Lijepo je pisati opširno na malom jeziku kojega nitko ne čita, zabavljati našu publiku, a pustiti Engleze da misle da je važno samo ono što je napisano na engleskom. Ono što je još važno, timu je pristupio najbolji svjetski padobranac ikad, Olaf Zipser, i on je zapravo bio dio tima kojemu je bilo povjereno naše psihičko i fizičko testiranje, da li smo uopće sposobni za svemirski let. Podvrgnuli smo se nekim medicinski zaštitnim testovima u pustinji Mojave i drugim stvarima, a druga stvar je bilo zapravo isto kondicioni, psihološki i trening i spremnost na šok, dakle kakav donosi ovaj padobranski skok. To je Olaf, ovaj psihološki dio je izveo za vrijeme slobodnog pada u tandemu. Je inače predstaviti, on je 17-struki svjetski prvak u raznim tipovima padobranstva. On je nosilac više od 50 zlatnih medalja s najvećih svjetskih natjecanja. Skočio je u listopadu svoj 20.000. skok. Kaže da je izračunao je da je 2 puta po ekvatoru obletio oko svijeta u svome životu. I izumio je sport koji se zove slobodno letenje, u kojem on ljudsko tijelo tretira kao aerodinamički objekt. Na sličan način kako se, recimo, u skijaškim letovima, za razliku od skijaških skokova, koristi aerodinamički elementi i skija i ljudskog tijela. Međutim, ovdje za razliku od skijaškog leta, ovdje slobodni let traje 45-50 sekundi, ovisi sa koje visine skače. On želi skočiti sa rekordne visine i zapravo smo mu birali raketu odakle bi išla. Naša je raketa ušla u obzir i on ide dakle svojim putem. Naprosto naša raketa jer je ona prva gotova i najsposobnija je da i njega odnese prvo na manje visine koje bi oborile rekord Joea Kittingera iz 1961. godine, a poslije toga sve više i više. Ova raketa koju smo mi, kako da kažem, pipali i o kojoj smo razgovarali,
može 150 kg podorbitalno iznijeti na visinu od 315 km. Tako da, mislim, gotovo do visine svemirske stanice može iznijeti jednoga čovjeka. Njegova je sad ideja da zapravo napravi malu zračnu luku i pistu u svemirsku luku na Tongi, tako da bi padobranci, njegovi tečajci, njegovi instruktori, dakle slobodnog letenja, da bi mogli biti jako blizu svemirskoj luci i tu zapravo početi razvijati jedan novi sport. A to je fantastična stvar. Još je strašno važno, imamo dvije stvari za reći. Sa sveučilište u Antofagasti, u Čileu, imamo sporazum o znanstvenoj i tehničkoj suradnji. Ukratko, njihova grupa postaje član tima Synergy Moon i oni za nas grade lander koji naš rover i rover sa sveučilišta Maryland treba spustiti na mjesec. A motori u tom roveru su iz Ukrajine. Dakle, kao kako da kažem, vođi tima, strašno je komplicirano, izgleda strašno komplicirano, međutim svi se poznajemo, komuniciramo preko kompjutera, bez kompjutera i interneta ne bi bilo ničega, pa tako ni našega tima. A jedna od najljepših stvari je bila ta što smo uspjeli pobuditi zanimanje našem slavnom zemljaku Majku Vuceliću, dakle Apollo veteranu, da s nama, odnosno mi sa njime zajedno otputujemo u Mojave, u Interorbital Systems, gdje su ga naravno pustili tamo gdje se druge ne pušta, gdje su mu odgovorili na sva pitanja, na svim poligonima smo bili. On je bio zapravo oduševljen kako to tehnički izgleda, kako to napreduje. I nekoliko dana poslije ja sam ga pitao da li bi on službeno i formalno postao savjetnik našeg tima. Pitao sam ga e-mailom, dobio sam poruku za otprilike 1 minutu. On je fantastičan i ta je vijest imala jako dobar i glasan odjek u cijeloj toj svemirskoj zajednici. Mike je tamo velika faca, a ovdje ga zapravo poznaju samo neki. Trebamo naučiti ljude. Da imamo ljudi u svemirskoj industriji velike. Ovoga ljeta će doći u Zagreb. Nažalost, o poslovnim stvarima ne mogu ništa konkretno reći jer one imaju svoj ritam i one svaka za sebe trebaju postati svoja vijest i to je pitanje kako se to medijsko planira, ali mogu reći da sam sad optimist i da ako se realizira sve što smo se uspjeli dogovoriti i oko čega smo se rukovali, mislim da ni vrijeme neće biti problem da stignemo prvi. Ima nekih pitanja? I kako se ti generalno osjećaš nakon tog puta i svega? Sigurnije? Ne, odlično, totalno, potpuno sigurnije jer mislim sad znam točno sa čime raspolažemo. Ono sve nekako bilo virtualno. Ja sam mogao postavljati pod pitanje jer sam imao na osnovu čega. I ne treba puno mistificirati ulogu vođe. Jer u trenutku kada raketa Neptun 1000 uđe u fazu da je treba testirati sa kapsulom za posadu, onoga časa kad se ja budem na to išao koncentrirati, onda ću opet ja štafetu predati nekome drugome, to je već u toku događaja, ali sad sam trenutačno ja puno aktivniji i mogu kazati da sam jako zadovoljan kako je to. Mislim, s obzirom da nisam nikad ništa vodio, bio sam skeptičan kad su mi to 1. prosinca, ajmo tako reći, uvalili. Sad sam puno sigurniji u to što možemo napraviti. A izgleda da sam i tim neke stvari donio, nekakvi polet, nekakvi optimizam. Ja cijelo vrijeme tvrdim da možemo pobijediti.